Drage moje sugrađanke, dragi moji sugrađani. U bremenitim vremenima, kada su pandemije COVID-19 uzele maha, kada su ratovi oko nas koji nas okružuju, vrijeme nesigurnosti i svega onoga što je iza nas, kada govorimo o potresima koji su bili, koje nikako nismo mogli očekivati niti željeti, čovjek shvaća da treba potražiti ono utočište, onu utjehu i onu nadu u sebi, u krugu svoje obitelji i u vjeri. Uskrs koji je pred nama pokazuje na specifičan način kako će uvijek dobro pobijediti zlo. Kako je uvijek to i poziv svima nama. Da se gradimo zajedno, da mijenjamo sebe, da budemo tolerantni, da pružimo ruku pomirenja svakome onome s kojim možda nismo bili u dobrim odnosima. Da shvatimo koliko je život skup i koliko je vrijedan i koliko ga ne bi smjeli jeftino trošiti. Uskrs uvijek budi nadu, budi pomirenje i budi sve ono što zapravo iskonski čovjek u sebi nosi. Povodom Uskrsa neka u našim srcima bude tolerancija, mir, oprost, ljubav i razumijevanje. Neka uskrsli Isus pobudi sve one vrijednosti koje mi očekujemo od drugih da se ostvare na nama, a neka ih i mi pružimo prema drugima. U ime grada Velike Gorice i svoje osobno, sretan vam i blagoslovljen Uskrs.